Priča o flauti. Što je najjednostavnije u simfonijskom orkestru? Vjerovatno dirigentski štapić, a odmah iza njega flauta. Ta jednostavna cijevčica s rubicama zauzela je sigurno mjesto u glazbi. Njen dahom stvoren zvuk je topao i jednostavan. Prva flauta je vjerovatno bila od trske, kada je naš predak odlomio dio trske i puhnuo u nju, imitirajući vjetar koji je puhao preko slomljenih trski i proizvodio zvuk. Razlegao se zvižduk i ozario njegovo lice. Ne zna se koliko je vremena proteklo do novog otkrića, rupica. Možda je trsku progrizla neka buba i promijenila joj zvuk, pa su otada ljudi sami počeli bušiti rupice u trski. Zatim se na jednom kraju trske pojavio pisak i tako cijevčica sa šest rupica postaje prvobitna frulica koja je lutala zemljama drevnog istoka, zatim karavanama deva stigla do Egipta, a zatim do Grčke i Rima. Putujući tako, često je mijenjala ime, duljinu i oblik. Tek u Europi u 18. stoljeću dobiva naziv uzdužna flauta, no njena je sudbina kratkog vijeka. Naime, uspješno ju je zamijenila poprečna flauta na kojoj i danas sviramo, izrađena od drveta, gline, slonovače. Današnja flauta hvali se svojim sjajnim poklopcima i polugicama jer se izrađuje od srebra, a neke i od najskupocijenijih metala, zlata i platine. Povijest bilježi da je 1677. godine prvi svoj nastup imala poprečna flauta s poklopcima prilikom izvođena opere Izida Jean-Baptiste Lelya. Zvuk joj je bio slabašan i gubio se u orkestru. Do preokreta dolazi u 19. stoljeću, kada je flautist Minhenske dvorske kapele Theobald Böhm odlučio izvršiti korijenite promjene na svom instrumentu kakvog imamo i danas. Od toga doba flauta postaje stalni član simfonijskog orkestra kao instrument s najvišim tonom. Ako se i vama svidjela ova priča o flauti, očekujemo vas u glazbenoj školi Zlatka Grigoševića. Pozdrav! Thank you.
Bok, ja sam Adam, a ovo pored mene je kontrabas. Kontrabas je tonski, najdublji gotički instrument u današnjem orkestru, a značan je po svojim dubinama. Tako mu i njegov bogati spektar tonskih visina omogućava da izvodi i violinske visine. Zato se on smatra temeljem svakog orkestra, dok se u određenim stilovima glazbe, na primjer u džezu, kontrabas smatra ritam sekcijom, on može imati i solističku ulogu. Zato je kontrabas moj omiljen instrument. Ja sam Ante. Danas ću vam pokazati kako se svira ovaj instrument. Klarinet je drveni puhački instrument sastavljen od pet dijelova. Najvažniji dijelovi su uznik i trska, kojim proizvodimo tonove kad pušemo u njega. Nakon uznika idu batvica, gornji i donji dio, a na kraju zvono. Spajanjem tih dijelova dobivamo cijevna koje su rupice koje pritiskamo tijekom sviranja i dobivamo tonove. Sad ću vam pokazati kako ovaj instrument zvuči.
sam Izak. A ja sam Jako. Mi sviramo instrument tamburu. Koja se još zove brač. Tambur je građen od drveta. Sastoji se od tri dijela. Tambura glave, vrata i tijela. Tambura ima četiri žice. Svira se uz pomoć trzalice. Sada ćemo vam odsvirati pjesmicu. Koja se zove Đačka pjesma. Svima. Moje ime je Iva Ledenko i profesorica sam oboe u glazbenoj školi Zlatka Grgoševića u Sesvetama. Danas ću vam malo predstaviti oboe. Možda neki od vas znaju da je oboa puhački instrument. Evo, za one koje ne znaju, znači oboa je puhački instrument, što znači da se zvuk proizvodi puhanjem u instrument. Na prvi pogled je najsličnija klarinetu, zato što su oboa i klarinet nastali iz istog pretka koji se zove šalmaj. Pisak je taj koji proizvodi zvuk na oboji. Sad ću vam demonstrirati kako bi to izgledalo da samo sviramo na pisak i da samo sviramo na oboju. Samo pisak ima zapravo smiješan zvuk dosta, zar ne? Samo oboa. Pretpostavljam da čujete samo zrak. Međutim, kad to dvoje spojimo, to jest kad pisak stavimo u oboju, dobijemo čaroliju. Oboja je napravljena uglavnom od drva, premda postoje oboje koje su napravljene od sintetičkih materijala, recimo od plastike. Uloga oboje u orkestru je jako velika zbog toga što se cijeli orkestar ugađa prema oboji. Ja se nadam da ćete vi doći u našu školu na prijemni ispit i da ćete se predbilježiti za oboju. Tako da se jako veselim što se vidimo. Pozdrav! Dobar dan! Ja sam Mihajla Čajko i nastavnica sam viole. Što znači da djecu učim svirati jedan zanimljiv instrument koji se zove viola.
Viola je instrument koji pripada u skupinu gudačih instrumenata, a to su instrumenti koji se svi sviraju gudalom. To su violina, viola, violončelo i kontrabas. Violina i violončelo su poznati i vrlo često ih možemo negdje susresti i čuti kako oni zvuče. Dok violu i kontrabas baš nemamo tako često prilike čuti. Razlika između violine i viole je ta što je, mogli bismo reći da je viola starija sestra violini. Nešto je veća od nje i nešto dublje zvuči. Dok je recimo od violončela, ona mlađa sestra jer je manja od violončela i ima ipak više tonova svira. Za usporedbu ovdje imam jednu violinu i jednu violu. Ovo je violina i kao što možete vidjeti, ona nije puno manja od viole, ali one zaista zvuče drugačije. Ako poslušamo najvišu žicu kod violine, ona zvuči ovako. Dok najviša žica kod viole zvuči ovako. Najdublja žica violini zvuči ovako. Dok najdublja žica kod viole zvuči ovako. Eto ga, po svemu ostalom, osim po boji, one su iste. Znači, nema razlike. Nadam se da će vam se viola svidjeti i da ćete se odlučiti svirati i upoznati instrument koji se zove viola. Saksofon je glazbeni instrument iz porodice drvenih puhučkih instrumenata. Nastao je sredinom 19. stoljeća, a ime je dobio po svome izumitelju Adolfu Saksu. Ton se na saksofonu dobiva puhanjem, pri čemu pisak na usniku titra, a visinu tona mijenjamo pritiskajući tipke na tijelu instrumenta. Tijelo instrumenta napravljeno je od mijedi i presvučeno je lakom zlatne boje, a može također biti presvučeno tankim slojem srebra ili zlata. Porodica saksofona broji više vrsta, odnosno veličina instrumenata, a najpopularniji su alt, tenor, sopran i bariton koji čine klasični kvartet saksofona. Saksofon se koristi u klasičnoj glazbi, ali je vrlo popularan i možda najpoznatiji po svojoj upotrebi u džezu i u popularnoj glazbi.
Pozdrav svima! Moje ime je Mislav i učitelj sam harmonike u glazbenoj školi Zlatka Grgoševića u Sesvetama. Sad ću vam ispričati nekoliko osnovnih stvari o harmonici. Postoji puno vrsta harmonika, a najčešće se sviraju harmonike s klavijaturom i u ovom slučaju s gumbima. A mi tu s gumbima još harmonikaši nazivamo prema ruskoj riječi bajan. Harmonika se sastoji od tri osnovna dijela klavijature, u ovom slučaju grifa, mijeha i basova. Klavijatura, odnosno grif, služi za sviranje melodije. Basovi služe za pratnju. A mijeh je motor harmonike, odnosno on upuhuje zrak u glasove, te na taj način harmonika proizvodi ton. U narednim videima možete čuti naše učenike što su naučili svirati i ako vam se sviđa glazba na harmonici, dođite na prijemni u glazbenu školu Zlatka Grgoševića i upišite se na harmoniku i uživajte. Vidimo se u školi, lijep pozdrav svima! Bravo.
Draga djeco, dobar dan. Moje ime je Ozren Ćorković i ja sam učitelj u glazbenoj školi Zlatka Grgoševića u Sesvetama. Htio bih vam predstaviti ovaj prekrasni instrument. On se zove truba i spada u limene puhačke instrumente. U te instrumente još spadaju horna ili tirog, trombon i tuba. Limeni puhač instrument znači da je napravljen od lima i da se u njega puše. Vrlo je jednostavan, sastoji se od trube i od usnika. Usnik stavimo na usnice i vibriramo usnicama i tako dobijemo ton. Usnik stavimo u trubu i isto tako puhnemo vibracijom usnica. Dobijemo ton. Ukoliko želite naučiti svirati ovaj prekrasni instrument, dođite i upišite se u glazbenu školu Zlatka Grgoševića u Sesvetama. Lijepo vas pozdravljam i vidimo se na jesen. Pozdrav! Pozdrav svima, ja sam David Brezarić, učenik sam drugog razreda glazbene škole. Volim svirati trubu zato što ima lijep zvuk.
Dobar dan, ja sam Lovro Kovačević, profesor violončela u glazbenoj školi Zlatka Grgovačevića. Ukratko ću vam ispričati nešto o violončelu. Violončelo je gudački instrument, zato jer se svira sa gudalom, to je ovaj štapić tu, koji ima strune koji su, ne bi vjerovali, napravljene od konjskog repa. Njime potežemo po žicama i time dobivamo zvuk. Možemo svirati i pizzicato. Na čelu možemo svirati razne lijepe melodije. To može biti polagana i nježna melodija kao recimo lavu. A mogu biti i brze i vesele. I naučite svirati ovaj lijepi instrument. Bok! Dobar dan svima. Moje ime je Zvonimir Marković i danas ću vam predstaviti trombon. Trombon je limeni puhački instrument koji se sastoji od zvona, ovog ovdje dijela, povlačka i usnika. Kroz usnik upuhujemo zrak, vibracijom naših usnica dobivamo ton. Sada će vam jedan naš učenik odsvirati jednu kratku skladbu na trombonu, da vi čujete kako to zvuči. Pa poslušajmo.
Učenika Jana Luhenija, koji je drugi razred osnovne glazbene škole. A sljedeće što ćemo poslušati bit će jedna poznata skladba koju, vjerujem, svi ste čuli, Fly Me to the Moon, a snimio ju je moj dobar prijatelj iz Slovenije, Matic Kovač. Matic, hvala ti ovom prilikom za snimku i nadam se da će se našim malim budućim trombonistima svidjeti trombon kao glazbalo za skupno muziciranje i da će to biti jedna motivacija da se upišu na ovaj instrument. Evo, pa poslušajmo skladbu Fly Me to the Moon, svira Matic Kovač. Izlaganja. Htio bih vam se svima zahvaliti na pozornosti. Nadam se da vam nije bilo predugo. Pokušao sam reći neke glavne stvari što se tiče trombona. Sve ostalo saznaćete kada se upišete u muzičku školu na smjer trombon. Čekamo vas! Dobar dan svima! Moje ime je Ivana i danas ću vam predstaviti violinu. Violina je gudački instrument i od svih gudačkih instrumenata najmanje je veličine i proizvodi najviše tonove. Tijelo violine napravljeno je od drveta, a na prednjem dijelu nalaze se ova dva otvora u obliku slova F da bi zvuk mogao izaći van. Na tijelo violine nastavlja se vrat koji završava glavom ili pužem i u njega su utaknuta ova četiri ključa za zatezanje žica. Violina ima četiri žice koje su prelaze preko ovog konjića i završavaju u žičnjaku. Žice na violini su redom prva E, druga A, treća D i četvrta G. Ton na violini postižemo pomoću gudala. Gudalo je štap na koji su pričvršćene strune, a koje se dobivaju od konjske dlake. Violina je solistički instrument
i najčešće ju možemo čuti u simfonijskom i filharmonijskom orkestru, ali je i sve više prisutna i u popularnoj glazbi. Eto, dođite i upišite se u glazbenu školu Zlatka Grgoševića. Lijep pozdrav! Prepoznajete li ovaj instrument sa slike?
Ili možda prepoznajete njegov zvuk? Da, to je flauta, bravo! Odlični ste! Želite li možda naučiti svirati flautu? Ja sam Jelena Valković, nastavnica flaute u glazbenoj školi Zlatka Grgoševića u Sesvetama i pozivam vas sve da dođete k nama i naučite svirati jedan instrument. Možda će to baš biti flauta. Kako divno zvuči! U sljedećem videu moja učenica Jelena Jukić odsvirat će vam pjesmicu Vesela žaba. Pa poslušajte. Flautu sviramo koristeći naš dah, naše usne, jezik unutar usta i prste. Pušemo. Mičemo prste. Jezikom odvajamo ton od tona. Svakako nam može zvučati ova flauta, jel' tako? Ako želite naučiti, vidimo se na jesen. Bok!